Ovako Raja, od samog jutra napravio sam jedan dizajn, nekako mi inspiracija je pukla, pa sam odlučio da napravim jednu sliku koja će zapravo da bude u mom autu na onoj navigaciji, koju možemo nazvati navigacija, mada je više media player. Inače u čošku imam Alfa Romeo, novi logo, onaj black koji se nalazi na Đuli, piše tu Alfa Romeo 159, Nedim Lepic, kao i godište automobila 2008, Q4 GTDM. I onda vamo informacije o motoru, 210 konjskih snaga, 2.4 dizel motor, dole kao pritisak guma, 2.3 bara, kao neki ono car status uglavnom, nešto u tom fazonu. Tako da, ne znam, furka mi je nekako da ovo stvarno lijepo izgleda što sam napravio, ono nije što sam ja pravio, ali meni stvarno lijepo izgleda. Tako da sad ću da spasim ovu sliku i onda ću da je postavim u automobilu na media player pa da vidimo kako će izgledati. Ček, ja sam se već zapričao, znači uopšte nismo ušli u vlog. Evo, svanulo je jutro, znači izašlo je malo sunce pa se sad lijepo vidi i sad sam odlučio da ga započnem i da kažem jo, veliki pozdrav ljudi, dobrodošli u novi vlog. Jučer smo kopčali ovaj mikrofon i to sve, tako da sad to sve radi perfektno zajedno s onom tamo miksericom malom. Također evo, dodao sam sinoć, odnosno jutros, ovaj Android TV, Smart TV, kako bi bilo mi olakšano streamovanje. Naprimjer, ja kada streamujem, tu mi je igrica, tu mi je vamo monitor za program na kojem streamujem i onda mi fali prostora na ovom monitoru da dodam YouTube kako mogu čitati komentare. Tako sam odlučio da dodam jedan Smart TV tu i da tu, znači, dodam sve ostalo što mi je potrebno. Sad idemo probat ovu sliku koju sam napravio na računaru, odnosno ovaj dizajn kao pozadinu na navigaciji Alfe. Ok, evo nas Alfi. Ok ljudi, gotovo je i evo to sad izgleda ovako. Slika je, znači, obična, ali piše gore u čošku Alfa Romeo 159 crveni slovima, Nedim Lepić 2008. godina, 2.4, ono ovo tam vam. Izgleda jako moćno, mislim zadovoljno sam za sada, zašto ne mali refresh u autu. Ok ljudi, evo nas u Alfici i kao što sam vam obećao u jučerašnjem vlogu da ću mijenjati gume, da, došao je trenutak, našao sam gume i to pogodite kod koga. Sačekajte još par sekundi vloga i vidjet ćete. Uglavnom ide Indir brat sa mnom da vidi da li su dobre gume, znači nećete vjerovati kod koga sam našao gume i možda se neki čudite zašto sad toliko diskusija o gumama. Zato što za ovo auto, tačnije za 4x4 pogon, trebaju odgovarajuće dimenzije guma i to koje je jako teško naći, barem meni. Znači ne mogu da budu neke raspar, ne mogu da budu veće, manje, znači baš ide odgovarajuća širina i to. Inače Indir brat, doktor za automobile je tu, tako da ćemo on malo više to objasniti. Indir je brate, zašto, kakve gume moraju na auto ići i zašto? Zato što ne smiješ raspar stavljati na kvatro. Na kvatro, ja. Sjebao bi sve, zato što se manja guma i veća guma ne okreću isto. Bravo. Znači ova brže, ova sporije, sve. To je razlog zašto ja tebe vodim u kupovinu guma. A kod koga smo našli gume? Kao da onog čovjeka što prodaje telak, dodajte ga svi na Instagram alen.islamu i dodajte mu srce u komentar. Srce mu šaljite u porke, bit će telak. Ima da poludi. Znači ništa od ovih mišelinki tvojih. Da probaš nastavno. Ja? Da probam? Proba ljepša, pogledaj tu. Dobro si to rekao sad. Šta ćemo Indira? Džipa kup tu aza. Ovog džipa? Da. Jedan ključ za ključ za Alfu, može. A u njemu je motor 2.4. Ozbiljno? Kismet. Da nemam, eto, ključ za ključ. Ići ćete. Manifestacija. Ništa od guma jer imaju injection. Tako da ja ne smijem sa injekcijom voziti jer ovo auto nabija jako brzo. Hoće povući, puno vozim auto putom, tako da to je bilo malo rizično. Šta je? Koja? Pa je ovo, će li biti mala? Pa ne znam, mislim da je to malo, imaš šta veće. Imaš šta veće za me. Baci je dole, hajde. Baci je dole, nemoj, nemoj! Budalo jedna. Ništa, zvali smo sad jednu radnju u Sarajevu. Imaju na stanju gume koje su potrebne meni. Međutim, danas ne možemo ništa da završimo zato što je već kasno. Zato što imam montiranje, balansiranje, moram raditi također i špur. Dobro, špur ću raditi kod Indira. Uglavnom, sutra najvjerovatnije pićim za Sarajevo, uzmam te felge, montiram i gore balansiram i onda dolazim Indiru da radimo špuru, ne znam da li ću uspjeti isti taj dan. Kad ćemo raditi špuru? Kad moraš pur? Nikad. Ništa ljudi, eto, danas sam stvarno imao u planu, čitav dan sam se zauzeo za te gume i to sve, ali eto, nije mi se danas dalo da to uradim. Inače, večeras idemo, nemoj! Što se igra, frajer, već me jednom ovako udario pa, nemoj! Jesu mu dobra ve felge, aha, sine, joj, vidi kako su dobro. Joj, budale. Dobro, ništa ljudi, znači večeras, zato što nam je danas dan, možemo reći shit, zato što nisam uspio ništa, znači od posla da završim, osim što sam namontirao novu plazmu u svoj kompjuter setup, streaming setup, i što sam namontirao ovaj ovdje kao novu ovu pozadinu za navigaciju. Odlučio sam večeras da ako ništa odemo malo da se odmorimo, i ja i radnik naš, odnosno naš više prijatelj nego radnik, Islamović, i Emina sa mnom i Indir, idemo na bazene, na zatvorene bazene, na noćno kupanje, malo da se odmorimo, ponijet ćemo GoPro kameru, snimat ćemo malo ispod vode i tako to, nadam se da će biti zanimljivo, nadam se da će biti ludo, preludo. Hehehe. Znači rusak je pun, ponio sam svega, znači ponio sam odjeću da se mogu poslije i presvući, da ne moram dolaziti nikako kući. Ponio sam znači gel, pjenu za kosu, fen, znači sve sam ponio, bukvalno kremu, kupači, peškir, znači sve imam. I sad razmišljam još što mi fali, fali mi još akciona kamerca i skontam, pa ne treba mi akciona kamerca. Zašto? Zato što imam telefon koji snima pod vodom bolje od akcione kamerce. Ćao dječac moj! Kako ste mi? Normalno smo. Daj naloži malo. A Indira ništa je. Normalno. Ja sam gume zamijenio. Usruo sam se. Kaj sepa gume beton, nit klize, nit bruje, nit nikada. Dobre one gume u Sarajevu. Ja, kaže sepa je. Znači uzimamo ih sutra. A od mene neće da pogreši. Neću od tebe da pogreši. A ja dajem da pogreši. Viš ako mu dobro oveš. Nemoj ba kretinu. Da poginemo ovdje. Udri ga! Gdje ga udri? Udri ga! E ba šta vam je, smirite se! Nijedne! Dobre je djeca, sjedole! Lako se mi vozimo! Gdje sjed fino, ščene jedno? A mogu ja ti mi sjed? Nemoj ba, dobre! Dobre, sve ću vas izbaciti za auto! Sjedite mirno, vežite se! A ja rane... Da se mora ponijeti da se kupamo, da se operijemo kasnije, da ne zaledimo, kad izaš da ti nije snimala. Ostavi to u autoba, uzovi prvu pomoć. Stani, ne, stani, moram ti objasniti zašto ovo služi. Ajde sad se kupa. Znaš zašto ti ovo, pošto su tam pločice pa je klizavo, ovo ulje ide iz nas da se ne kliže, konto. Nemoj. Možda ću stvari vjedan, pa sam ti nakon. Gledaj Indira, jel ti to opirno sa nama sjeti? Isteran smo s bazena, zato što smo skakali. Realno, ja sam se ponašao kao zadnje seljačne, a boli nas briga, znači trebalo nam je ovo, majke pozitive i malo da tako kažem za jebancije, jer onaj radimo previše, tako da onaj sorry osoblje bazena, ali fakat smo trebali malo, znači zabavi malo da trebali smo onda ići negdje na potok, ništa ljudi, pićimo nazad kući, ne, oni idu u Dramu, ja idem u Zenicu po Eminu. Neću ga, ima, daj, stani ovo. Možda vas ostavim nasred za autoputu. Stani, nek smo na autoputu, hoću izaći. Znači ja izaći, hoću Boga me izaći. Stani, hoću Boga me izaći. Evo ovdje mi stani, na sred. Evo da gledamo ovo malo svijetlije. Evo sad. Ne mogu se više obraćati nikad. Nikad me ne mogu više zvati u životu. Bježi. Ajde, zdravo. Pazite, ne pukne auto. Ćao. Oni misle da su ludi, oni misle da ću ja njih sačkat sad, da će se vratiti u auto, pa nećete. Ništa, samo nastavljamo dalje bez njih. Malo smo se posvađali, pa... E tako. Eto nas sad auto puta, sad nek zovu koga hoće da dođe po njih. Šalimo se Raja, šalimo se, ovo je bio malo prank za vas, gledalce. Inače šta se dešava, znači odmah ovdje, znači preko autoputa je drama. Znači odmah pored autoputa, bukvalno. Pošto ja idem u Zenicu, kako ne bi silazio s autoputa pa ponovo se vraćam na autoput, mi smo odlučili da ja ostavim nasred autoputa, on samo siđu s autoputa i pješke i to i to. Idu u dramu, ali smo vas malo trznuli, iskreno, sad ste se svi zapitali što je sad ovo nasred autoputa i frajer ostavio i tako to. Ništa ekipa, ja nastavljam dalje za Zenicu. Dobro večer, M. Fajković, kako ste? Dobro večer, dragi gosti. Gosti, dobro došli, došli. Kako ste mi? Jeste mi dobro večeras, a? Taman. Ti Miša bezobraznog. Šta si izgubio telefon, jel? Pa gdje ti je? Pomrlo su telefon. Ova ima sad samo, pokaži, on ima sad samo display od telefona koji je od njegovog brata i sad će ga trzan da mu je bacio telefon. Razbio ti telefon, frajer. Ovo se smanji, ba. Aha, to je od drugog iPhona. Nije ti prošla fora.